Kao gradonačelnik Zagreba, treći put sam na ovom tužnom mjestu, na ovaj tužan datum. Na datum kada se točno prije 7. prosinca 1991. godine, znači prije točno 32 godine, dogodio zločin ubojstva obitelji Zec. Znači tog 7. prosinca 1991. godine Aleksandra Zec je imala 12 godina, djevojčica, Zagrepčanka, ja sam imao nepunih 10 godina. Znači bili smo gotovo vršnjaci. Ubojice koje su počinili taj strašni zločin, kao što svi znamo, iako su priznali taj zločin, nikad nisu za to odgovarali. I to je sramota. Prije godinu dana sam rekao da ćemo na ovom tužnom mjestu, mjestu komemoracije obitelji Zec, postaviti spomen ploču i želim zahvaliti svima partnerima iz Srpskog narodnog vijeća i svim drugim isto tako inicijativama koje su to omogućile. Kad spomenemo i da s vremena na vrijeme stalno spominjemo kako strašan zločin se tada, taj dan dogodio, kako se više nikad nikome to ne bi dogodilo, kako se više nikad to ne bi ponovilo. To je razlog zašto postavljamo ovu spomen ploču.